Danas pokušavam da napravim hljeb koje su naše bake pravile i koje me vraća u djetinjstvo. Pokušavam da uradim nešto što je bitno za svaku kuću. Doručak, ručak i večera ne mogu se zamisliti bez hljeba. Zato idemo sa ovim receptom. Najveći izbor i najvažnija namirnica prilikom pripremljanja hljeba jeste brašno. Naravno prosijano, jer onog trenutka kad ga prosijete dobijete vazdušastu masu. Napravite rupu u sredini i vrlo bitno što morate voditi računa, nemojte soliti po sredini, jer kvasac i so ne žele zajedno da idu. U međuvremenu, dok ste napravili brašno i posolili ga, zagrijete vodu na temperaturu tijela, dodate u lonče negdje oko 1 dl. Dodate šećera uvijek duplo više nego soli. Ja koristim svježi, možete i suvi kvasac. Dodate malo brašna u vodu i sve to promiješate. Ja naravno koristim prst jer smatram da rukama bolje se pravi. Vi možete kašicu ako želite, a ne morate. I ovo ostavimo negdje na toplom mjestu kvasac da počne da reaguje. Kada kvasac nadođe, onda ga miješamo u sredinu tijesta tako da ne dodiruje so. Dodamo mlaku vodu i naravno tijesto umjesimo tako da vazduh prolazi kroz njega. Tijesto se mjesi do onog trenutka dok se ne počne odvajati od ruku i od posude. Kad se tijesto počne odlijepivati od posude, malo ga oblikujete, utapkate i prekrijete čestom krpom. Ostavite na toplom mjestu da se količina tijesta udupla. To može trajati sat do dva. Kad vidite da je tijesto nadošlo duplo, lagano rukama premjestite tako što dlanovima stalno pritiskate na dole. To traje nekih 5 do 10 minuta. Ponovo hljeb oblikujete u oblik koji želite, okrugli ili četvrtasti. I naravno stavite u namaščenu i pobrašenu tepsiju. I tijesto ponovo ostavite sa strane da još jedan put nadođe. Kada hljeb naraste po drugi put, udvostruči se još jedan put, redno zagrijete prije toga na 220 stepeni, malo smanjite na 200. I nakon 40 minuta do sat vremena imate gotov hljeb.